Dobar vam večer, poštovani gledatelji u emisiji Klopka Slavonsko-brodske televizije. Večeras imamo goste mladoga znanstvenika, ne možemo tako te nazvati, informatičara, robotičara, Roka Lukendu. Dobar ti večer. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Evo, kad smo te upoznali, bio si još u osnovnoj školi, tako da smo vrlo si sad, a sad si na fakultetu, tako da imaš za sebe dosta godina iskustva istupanja u javnosti i razgovora o onom što voliš, a to su evo, informacijske znanosti, robotika, nove tehnologije. Kako je to zapravo sve krenulo? Pa evo, nije to baš puno godina, ali evo, mislim da sad nije tu 8-9 godina, krenulo je ono od Pačića, što ja kažem, iz Connected udruge. To je se pokrenuo Mladen Sudar u Slavonskom Brodu. Pružila se prilika robotičke radionice kasnijim nekim projektima, poznanstvima i nekim djelovanjem i na otoku Pašmanu i u Slavonskom Brodu. Kroz niz projekata, niz radionica, krenula je ta cijela priča. Danas se nastavlja školovanje u Zagrebu, Fakultet strojarstva i brodogradnje, smjer robotika i mehatronika, Fab Lab Zagreb, udruge rastu, u Brodu polako širimo tu scenu. Zauzeli smo mjesto na sceni, to je najbitnije po pitanju Slavonskog Broda i tech zajednice. Malo ćemo za početak o tom novonastaloj situaciji u studentskom životu. Zagreb, nova sredina, veća sredina, veće mogućnosti zapravo u ovom području koje istražuješ, nove tehnologije, robotika. Kako je sad za sada ovih prvih nekoliko tjedana u središnjem, glavnom gradu? Pa prvih nekoliko tjedana, stvarno, mislim, što se tiče grada, dosta dobra je prometna povezanost, neću pričati o Zagrebu, svi ga dobro znamo, više ću se bazirati na taj dio networkinga koji se pruža, znači u Zagrebu, komunikacije sa nekakvim partnerima, budućim, sadašnjim i prilikama koje se pružaju. Naravno, to u Brodu nisam vidio tu nekakvu priliku koju bi mogao dobiti. Tražio sam veću scenu, veći vjetar u leđa, što definitivno dobivam uz pomoć nekakvih organizacija u Zagrebu i djelovanjem i kroz Fab Lab, na primjer Zagreb. Mislim da ću moći svakako ostvariti nekakav, ajmo reći, korak naprijed, djelovanje kroz Fakultet strojarstva i brodogradnje, kroz neko to znanje koje bi trebao dobiti sa stručne strane, znanje s kojim se nisam susreo, ipak je to veća zajednica, veća akumulacija samih ljudi na događanjima, radionicama, i isto organizirati radionicu u Zagrebu i radionicu u Slavonskom Brodu. To su sve nove prilike kroz koje, evo, treba proći neko vrijeme, naučiti to i nadam se vratiti u Slavonski Brod i to sve primijeniti onda samo na većoj zajednici koju ćemo graditi svi zajedno. Zapravo, općenito u svijetu biznisa, odnosno poslovanja, taj networking, to druženja, ta upoznavanja, poznanstva, kogod možda u Hrvatskoj zvuče, ima negativnu konotaciju nekada, ali su oni nužno zapravo i realno su u bilo kojem biznisu da se ljudi moraju poznavati, moraju družiti, moraju dijeliti ideje, jer to dolazi do nekog napretka i većih stvari. Svakako. Znači, iako to ima negativnu konotaciju kod nas i u Slavonskom Brodu i u općenito Republici Hrvatskoj, ja bih rekao općenito na Balkanu, to je negativna konotacija zbog prijateljstava koje je teško pratiti, ajmo reći, korumpiranost i tak dalje. Nećemo ulaziti u taj dio, ne volim baš politiku i ne volim o tome pričati. Nekako taj dio networkinga je nužan za, ajmo reći, te nove tehnologije. Koliko god mi misli da je sastanak preko Zooma i Skype-a super i mi smo nekog upoznali, dok mu ja ne stisnem još uvijek ruku i ne vidim ga oči u oči, ja mu ne vjerujem ništa. Znači, bar sam ja takav i po pitanju toga mislim da i cijela ekipa tako razmišlja, ali sami događaj o Maker Faire Zagreb, Brod Tech u Slavonskom Brodu, konferencija. To su događaje gdje mi moramo ostvariti uživo poznanstvo, vidjeti ko što radi. Jer osoba kad se dođe realno prezentirati, vidiš na kojoj razini, što ona može, kako ti ona može pomoći, kako ostvariti zajedničko partnerstvo, kako zajedno graditi zajednicu i kako unaprijediti to poslovanje cijelo. Koje mislim da je nužno za nekako, ajmo reći, nužan taj dio poznanstva je za cijelo to unapređenje. Svakako kažem, taj dio networkinga je po meni najbitniji. Koliko god bio bitan događaj, bitan sajam, bitno je da se ljudi podruže, razmijene iskustva, tko je gdje bio, tko je šta radio, koji su gdje bili problemi, gdje su dobre stvari. Jer dijeljući informaciju, koliko god je internet globalan i dostupan, nije svima još uvijek, lijeni smo ljudi. Teško je pretražiti internet i naći sve informacije. Kad pričaš s čovjekom, čovjek nastoji ispričati sve bitno u par minuta. Internet to ne može. Tako da, evo, taj dio networkinga i uživo nekakve suradnje po meni još uvijek jako bitno. Premlad si zapravo da bi sjećao se nekog razdoblja prije, ali te neke negativne konotacije uz taj networking iz starog sistema koji se preselio i u novi sistem gdje je država vodila glavnu riječ, nije primjenjiv zapravo na ovaj dio kapitalizma gdje je zapravo biznis, poslovanje vode glavnu riječ. I to nekako gdje sad smo mi nekoj, možda napokon, nakon 30 godina samostalnosti u toj
konačno možda na nekom prijelavnom trenutku gdje ćemo se prebaciti zapravo na ono što bi trebalo biti, što je budućnost, zapravo što vodi razvoju, jer vidjeli smo nove tehnologije uvijek vode razvoju. Tako je, svakako. Iako ta kapitalna ekonomija po meni zna biti pec-pec, ima primjera država koje još uvijek imaju stari sistem, a kapitalni taj dio. Tako da kapitalizam sam po sebi još je dosta priča se vodi o tome. Ali svakako mislim da Hrvatska, evo sam nakon 30 godina, može definitivno reći da je stala na noge po pitanju nekakve ekonomije. Iako idemo prema tom smjeru da imamo nekakvih problema i u sustavu i sve, možda nam je sustav zakržljao, ali ništa nije nepromjenjivo. Znači, bitno je samo da mladi se krenu aktivirati, jer ne može neko ko je sad na zalasku svoje karijere mijenjati sustav. Mislim, ja da sam na zalasku karijere, mene trenutno to ne zanima, ja sam svoje odradio. Mi mladi trebamo početi raditi sami sa sobom po pitanju ljenosti. Puno mladih se ne uključuje aktivnije u zajednicu. Nudi se jako puno prilika preko europskih projekata i slično. A te sve stvari kasnije, što ja volim reći ovoj ekipi, pišite si u CV. Zašto? Zato što koliko god misli da je formalno školstvo, na primjer, bitno, i koliko god je taj sistem prije bio dobar, država je kontrolirala to sve i sad to kontroliraju pojedinci. Još uvijek nekako tu konotaciju tog CV-a bilježi sve što si radio van, u zajednici. Znači, i ja gledam nekako koliko čujem od ekipe koja se trenutno zapošljava, nisam jedan od tih, ja sam student, kad prezentiraju svoj CV i prezentiraju što su radili, još uvijek se bilježi ono šta si radio plus. Znači, da vidimo tvoje znanje šta si radio plus, a ne ono što si stekao na fakultetu učeći iz knjige. Jer koliko god je to bitno uz knjigu, bitno je ovaj dio. Znači, te dvije stvari ne idu jedna bez druge. Potrebno naći neki balans zapravo jednoga i drugoga. Tako. Puno je projekata zapravo na kojima radiš već dugi niz godina, koji si sam 8-9 godina nekako od tih startova u ovom svijetu, u osnovnoj školi. Znači, jedan prvi projekat zapravo bio je ljetna škola robotike koju si na Pašmanu organizirao dugi niz godina. S vremenom je samo raslo, privuklo širu publiku, privuklo i interes lokalne zajednice, institucija, ali i sponzora. Kako je to bilo zapravo tih godina, kako je zapravo sad? Pa evo, trenutno održavamo veze kakve smo imali. Nažalost, ove godine to nismo mogli odraditi. Jednostavno, i ja sam imao jako puno obaveza po pitanju nekog, ajmo reći, ja ne bih rekao važnijih djelovanja, ali obaveze koje su bile neodgodive, poput državne mature i tako dalje. Jednostavno, gradili smo u maloj zajednici. Od 11. godine sam pokrenuo taj projekt za ekipu možda koja nije upoznata. Radili smo na razvoju ruralnog dijela, prezentirali nekakav sajam, radionice i okupili stvarno jako dobru ekipu od sponzora koji su nam bili podrška do same općine Zadarske županije i svi su prepoznali taj projekt. Evo, nadamo se da će taj projekt nastaviti svoju priču u takvoj jednoj ruralnoj sredini u Dalmaciji. Koliko god mi misle da su nam otoci spojeni i to sve, bitno je na otoke donijeti takvo jedno znanje. To nisu ljudi, to su u stvari potencijalni ljudi za budući nekakve inženjere, doktore znanosti i slično. Ti ljudi su izravno doticaju sa možda puno većom i različitijom prirodom nego na kontinentu. Možda imaju nekakve druge ideje, drugačije prilike i slično. I mislim da Dalmacija može ići čak tim putem, ne samo putem turizma, može ići putem razvoja IT turizma, koji je još jedna nova stavka koju smo mi pokušali razviti na otoku Pašmanu, gdje ekipa iz IT sektora pokušava doći na taj događaj, odraditi nekakav networking i slično. Uz to svakako mogu rješavati taj obrazovni dio, koji možda nije dostupan. Jer čest je slučaj da na tim otocima baš nema ekipa priliku raditi oko, naprimjer, Connectitu, Incroitu, Fab Labu i tako. Znači, to sve prilike koje treba pružiti. Tvoj zapravo starac u udruzi Connect IT u Slavonskom Brodu, koja već evo dugi niz godina radi posebice s mladima da im nove tehnologije, informacijske znanosti predstavlja na jedan drugačiji način, da ne budu samo korisnici, da budu kreatori i da razumiju taj sustav, a ne da ih taj nekako tehnologija da ih iskorištava. Tako je, svakako. Znači, to je bila moja startna točka. Puno sam stvari naučio, mogu reći ono, odskočna daska za neke stvari. Kad god je trebalo i pomoć oko Pašmana, kad sam dobio tek tu ideju, prvu opremu im posudio Mladen Sudar. Tako da evo, tu priču svakako, da nije bilo Connectita, pitanje gdje bi bio sad. Tako da svakako Connectit dao nekakvu odskočnu dasku. Kasnije u prvom srednje Incroit udruga, koju smo osnovali kasnije nešto.
To je nekako, ajmo reći, zajednica koju pokušavamo sami graditi kasnije, evo sad tu i od prvog srednje aktivnije, iako smo i prije radili zajedno udruga Lima, udruga Zebrica. To su sve udruge koje u Slavonskom Brodu nešto rade i stvarno kvalitetno to rade. Bilo od Kultur Leba koju je vodila sama udruga Lima, to je biti jedan stvarno hvale vrijedan projekt, do ne znam ja, projekta Stemčići koje provodi Connected zvezano za edukaciju mlađih. Nekako je tu odskočno da se u Brodu postoje. E sad kad se dođe do određene razine, onda je stvarno potrebno otići negdje dalje, educirati se i možda čak ne možda nego 100% vratiti se i djelovati ovdje. Spomenuli si udrugu Incroit, odnosno udruga inovativne hrvatske informacijske tehnologije koju ste osnovali. Zapravo s kojim ciljem, kako je to zapravo krenulo? Tako je, dugo je ime, ja ga čak još uvijek dan danas ne mogu zapamtiti, pamtim kao Incroit. Napisano. Tako je. Jednostavno je krenulo, mislim da je bio povijest njemački, ne znam šta je bilo. Dvojica kolega, Tomi Stanišić i Bona Odobaš, sjedili smo u klupi, šta ćemo raditi? Preko ajmo pokrenuti nekakav, imali smo ideju za tu pametno odlaganje otpada, inovativno odlaganje otpada, u stvari cijeli sustav. Što sam bio pokrenuo još u 7. razredu i imali smo za nekakav smartbox uređaj koji nažalost nikad nismo uspjeli izgurati na crowdfunding platformu. Stvarno je izuzetno teško i nije jednostavno uz, ajmo reći, traženje tog akademskog obrazovanja i puta gimnazije i tako dalje. Tako da to nismo uspjeli realizirati, nadamo se da hoćemo. I tad je Incroit krenuo. Tad su krenuli prvi začeci, osnovana udruga. Krenulo je to sve polako, odradili smo nekakve prve projekte. Prvi Maker Faire Zagreb 2019. To sam rekao Robertu. Roberto inače je predstavnik Fab Laba i voditelj Fab Laba u Zagrebu. Negdje smo bili zajedno tamo na Maker Faireu u Hanoveru i pričali smo nešto zajedno i on kaže pa kakav je tebi bio 2019. jer 2020. je bila korona, 2021. smo bili u nekakvom srezanom obliku. 2021. sam bio kao posjetitelj u 5 minuta, došao u Zagreb, pogledao to i vratio za Slavonski Brod. Nije bilo vremena jednostavno više. I ja kažem, 2019. meni bio Maker Faire odskočna daska. Znači, Incroit udruga je nakon 2019. nakon tog sajma otvarilo nekakav networking, kontakte, tad je sve krenulo. Znači, tad smo krenuli od projekata do, ne znam, nije, do nekakvih ideja, pokupili smo ideje koje drugi rade, tuđe prijedloge, tuđe probleme, stavili na papir i krenuli aktivno raditi. Sad već ono, i mijenjamo i rukovodstvo udruge, tada je rukovodstvo bilo radi više pro forme udruge. Sad ide stvarno pravo rukovodstvo, dolaze tu novi studenti na poziciju gore i do predsjednika i tajnika, što ćemo nešto kasnije otkriti javnosti tek početkom iduće godine. Nekakvi novi planovi, novi projekti i svakako šire djelovanje u lokalnoj zajednici. Kada govorimo zapravo o ovom sektoru, bitno je zapravo ulagati u znanje, usavršavati se i nekako tradicionalna očekivanja su da će to napraviti obrazovni sustav, bilo osnovnoškolski ili srednjoškolski, a posebice kada govorimo o visokom školstvu, no zbog temelja nekako zadaće tog sustava koji treba obrazovati ljude jednom širinom zapravo, a informacijske znanosti ne trpe tu zapravo širinu i sporost i tromost koji sustav, koji je velik koliko god je obrazovni sustav u Hrvatskoj, možda nekim drugim zemljama, ali smo malo kasnije smo krenuli tu neku tranziciju i sad kasnimo konstantno, zato evo udruge poput vaše i Zebrice i Lime i Connect IT, one zapravo rade te neke manje projekte, fleksibilni su i mogu napraviti dosta da se one rupe koje može obrazovni sustav ne može popuniti da ih popuni. Tako je. Svakako, znači po pitanju toga mi kao udruge ne možemo tu puno napraviti, mi možemo sugerirati pa to nije dobro, ovo je dobro, ovo smo vidjeli ovdje ovakav primjer, možemo odraditi neku radionicu u školi, to mi nažalost ne možemo preuzeti predmete, mi ne možemo otvoriti svoju školu. Možda i možemo, ali to nam nije nikad ni bio plan. Nama je bitno samo baciti bubicu u javnost i bubicu nekako da to treba krenuti graditi. Isto ja kažem, puno njih kaže da je država kriva jako puno za obrazovni sustav. Koliko god, obrazovni sustav je od države. Ali šta je problem? Država, iako je temelj toga da treba educirati svoje ljude i sve, ali uzmem primjer Amerike. Američki obrazovni sustav plaćaju realni ljudi. Znači, realni studenti mojih godina moraju platiti kasnije te novce što su studirali. Što po meni nije krivo, jer država ne donosi nikakav dobrobit od nas, osim tog nekakvog poreza i slično, koji uzima za obrazovni sustav i tako. Znači, realno firme bi se možda mogle aktivnije uključiti, veće korporacije u Hrvatskoj, u aktivno obrazovanje u Republici Hrvatskoj, sastavljanje kurikuluma i tako dalje. Jer krajnji korisnici tog obrazovnog sustava će biti njihovi zaposlenici.
Nemoguće je da država napravi kurikulum bez suradnje s takvim ljudima, jer država ne zna koje su potrebe realne na tržištu. To država ne može zaključiti iz nikakvih papirologija i slično. To se može odraditi sastancima, konferencijama, ovakvim događajima, projektima gdje mi dolazimo u doticaj. Mi kao udruga sa nekakvom državnom ustanovom koja financira taj nekakav mali projekt, bilo u lokalnoj zajednici nekakve općine, grada, županije, na jako maloj razini mi odradimo nekakve radionice, pokažemo možda općini koja može aplicirati Republici Hrvatskoj. Jer općina i je dio tog, kako se zove, sustava naše države. Kroz udrugu Connect IT provedene su zapravo brojne radionice i edukacije za najmlađe, mlade, za zanimanja koja će biti zapravo zanimanja sadašnjosti koje će trebati, koji očajnički trebaju zapravo na tržištu rada. I sami ste zapravo radili na tim radionicama sa mladim ljudima, sa djecom, učili ih nekako osnovama ovim informacijskih znanosti, robotike i ovih tehnologija. Tako je, cijela priča, dajmo reći edukatorska cijela priča je počela još u osnovnoj školi Vladimir Nazor. To je bilo u 6. razredu kad se škola aktivno uključila u Creation Makers Ligu. To je bio moj nekakav prijelaz, dajmo reći, kad sam bio aktivno od 4. 5. razreda član u Connectedu, bio u Creation Makers Ligu koji je pokrenio Institut za inovativnost i razvoj mladih iz Zagreba. Oni su pokrenuli tu ligu, donirali robote, mi smo se natjecali, to je trajalo do 6. razreda, 7. razred sam ja postao mentor. I tad sam počeo, ajmo reći, tu mentorsku stranu. Radili smo na Creation Makers Ligi, na Arduino robotici, na Microbitu, na Lego robotici, na CoSpace. Na stvarno jako puno tih kategorija smo radili. Mi čak brojimo, ja mislim da u Connectedu u jedno vrijeme bilo 11 vrsta radionica. To je za Slavonski Brod jako veliko. Ekipa je to cijenila, to je jako velika priča. Šta je sad se dogodilo? Dogodilo se to da je došla korona. Jako nemoguće izvesti neke stvari online. To je jednostavno nemoguće. Puno ekipe, mislim, Brod bilježi neku depopulaciju. Znači, jako puno ljudi izlazi iz grada, ne vraćaju se i tako dalje, sve manje i klinaca i po osnovnim školama i po područnim školama i tako dalje. A svakako nekakva startna točka, ajmo reći, evo, bila ta udruga Connected, edukacija mladih, koji su stvari kroz neke jednostavne zadatke, STEM zadatke, bilo program robota, bilo paljenje LED lampice ili nešto slično, pokrenuli svoju zainteresiranost. Možda baš zbog radionice kasnije odabrali srednjoškolsko obrazovanje i završili kasnije u tom nekakvom sektoru, ajmo reći, rada. Gdje je ekipa, znači, radi u tom sektoru, možda sa znanjem koje su već pokupili na radionici, su došli u srednju školu, unaprijedili ga, već tad otišli na tržište rada ili nastavili visoko obrazovanje i kasnije to nastavili. Ove godine proširili ste zapravo djelovanje na općine, na manje sredine, u dvije općine konkretno. Ove godine općina Garčin i Donji Andrijevci, ušli ste u projekt s njima STEM radionice za osnovno školce. Tako je, STEM razvoj mladih u dvije općine. Odradili smo, ako se ne varam, 30 sati edukacije. Nažalost, ja te statistike više ne mogu pratiti. Jako puno statistike u tim projektima i sam ne volim brojeve po pitanju statistike, inače obožavam matematiku, ali jako puno brojeva koje je nemoguće zapamtiti. Znam da je jako puno edukacije odrađeno. Radili smo dvije vrste radionica u svakoj općini. U općini Garčin smo radili radionice Microbita i radionice obnovljivih izvora energije. U općini Donji Andrijevci smo radili 3D print i isto obnovljive izvore energije. Školama, nakon što smo odradili projekt, smo poklonili tu opremu koja je korištena na radionicama, koja je kupljena unutar projekta, tako da mi kao udruga nismo apsolutno nikakve benefite po pitanju same opreme dobili. Naša ideja je bila pokrenuti, baciti bubicu u zajednicu, hej, to se može i u lokalnoj osnovnoj školi, ne morate biti u centru grada, možete pokrenuti, klinci su puno više zainteresirani, puno više zahvalni, ima jako puno potencijala neiskorištenih, jednog dana, kažem, budućih inženjera koji mogu poteći iz takvih ruralnih sredina, iako to nisu skroz ruralne općine, znači to stvarno razvijene općine, imaju razvijene osnovne škole. Bili smo iznenađeni kako taj sustav funkcionira van grada. Ja nisam imao doticaj sa takvim sustavom obrazovnim, ali evo, bili smo oduševljeni. Ekipa je bila oduševljena, jako puno edukacije je odrađeno, općine su nas podržale, ostvarili smo nekakvu suradnju, temelj nekakvog partnerstva koje možemo unaprijediti kroz godine. Nadamo se i na buduće općine. Evo, apel svim općinama kad bude ponovno poziv naš, točno kad ona objavi poziv, mi ćemo se javiti. Nastojat ćemo se javiti ove godine na što veći broj općina, ali jako puno se sad novih studenata uključilo nakon našeg, ajmo reći, upisa
u Zagrebu i ostalih upisa članova po, ovaj, po fakultetima, ostvarili smo nove prijatelje, nove poznanike koji mogu dolaziti u Slavonski Brod i educirati našu zajednicu. Ne, ne samo grad, kažem, nego cijelu županiju. Znači, općine uvijek se mogu nama javiti na naš mail, prijaviti svoju općinu, želimo to, to i to, imamo takva sredstva, možemo to odraditi i potaknuti nešto u svojoj sredini. Tema tih projekata je ujedno i bila da, iako to možemo pokrenuti, obnovljivi izvori energije, to je bila jako zanimljiva tema. Jako puno imamo, ajmo reći, poljoprivrednika u toj općini i slično, što nemamo doticaja u gradu. Možda ni ne znaju za mogućnost korištenja obnovljivih izvora energije. Možda će ti mladi ljudi koji su s nama sastavljali autić na solar jednog dana sastaviti kombajn na solar. Znači, bitno je, bitno im je samo pokrenuti taj mindset novi, da oni razmišljaju i ne vide taj kombajn na dizel, nego ga vide na solare. Sad je pitanje gdje će to uroditi, ali mislim da će uroditi plodom, jer stvarno je kvalitetna edukacija, proizvala kvalitetne rezultate i mislim da su općine jako zadovoljne. Kada se otvore vrata u nečijem umu, onda ovaj, to je samo početak. Tako. Nedavno je u Slavonskom Brodu prošli mjesec održan Brod Tech, jedno zanimljivo događanje. O čemu je riječ, malo da vam kažete? Brod Tech, neformalna, ajmo reći neformalna skupina, u stvari formalna, mi smo nekakav, ajmo reći, inkubator, konferencija gdje je jako puno dionika nas, udruga koje radimo slične, ajmo reći ne slične, nego aktivnosti koje su srodnog područja. Naprimjer, udruga Connected radi konkretno na osnovnoškolskom obrazovanju, na nekakvim projektima za nekakve starije osobe ili i same su firme, osnivači takve jedne udruge i voditelj. Mi kao udruga radimo na razvoju srednjoškolaca i visokog obrazovnog školskog sustava i inovatorstva. Udruga Lima radi na nečem drugom, udruga Zebrica. Svako ima svoj taj dio. Konferencija je bio u biti skup svih aktivnosti koje smo mislili podijeliti u cijeloj godini. U godinu dana sve aktivnosti raspored, mi smo to odradili svi zajedno. Zašto? Nismo, kako da kažem, nismo radili zajedno da smo sad, ne znam, odjedanput potpisali svi sporazume i to. Svako je radio svoj segment obaveza, ali smo sve stavili u jednake dane. Zašto? Da bi mladi jednostavno izostali iz škole dva dana, došli na Brod Tech, zainteresirali se i vidjeli nešto novo. Brod Tech je ove godine predstavio, mi kao evo, udruga smo imali aktivnosti, pod nama su bili sajam, IT STEM sajam je bio, bile su radionice za klince koji su aktivno pohađali, osnovnoškolci koji su došli na aktivnost našeg natjecanja. Bila je izložba solarnih automobila, prva 3D print izložba i tu je bila naravno i dio konferencije gdje smo imali teme Web3 i gaming, tako inače konference, predavanja se jako skupo plaćaju, sve aktivnosti u projektu su bile besplatne i napokon je Brod, usudio bi se reći, citirati kolegu Krešimira Hercega i Tina Horvatina koji su mi stvarno ovaj, evo, u tom nekakvom partnerstvu smo stvarno jako dobri, da je Slavonski Brod napokon zauzeo nekakvu tu poziciju na teh, u teh zajednici. Brod Tech je bio prve godine prije dvije godine, ovo je druga godina, nadamo se da će treći biti veći. Evo, ne znam u kojem smjeru ide, možda bude to smjer Maker Faire Slavonski Brod kao Maker Faire Zagreb, možda bude Brod Tech u dvorani Vijuš kao Tehno Katarinski, ne znamo, imamo ideje, vidit ćemo kako ćemo te ideje implementirati u zajednicu i svakako je nešto novo pokrenuti. Osim ovih aktivnosti koje ste već rekli, predstavili ste i projekt Plastening za automatiziranu kontrolu rasta biljke. Tako je, to, taj dio. Što se krije iza tog naziva? Taj dio smo izostavili, to isto je jedan od naših ovaj, plasmana. Nije nikakva topla voda, ja volim reći kad smo predstavili to na Maker Faire u Zagreb. To je plastening koji u stvari ima automatiziranu kontrolu rasta biljke. Što je to? Kontrolira klimatske uvjete, temperaturu, vlagu, automatsko zalijevanje, temperaturu tla, UV zračenje, količinu UV umjetnog svjetla, količinu topline, prozračivanja itd. itd. To već sve postoji, mi smo to sami izradili, svoj primjer. Evo sad mogu javno to reći, iako to još nisamo javno rekli pred nikakvim javnim kamerama, da ćemo takav jedan plastenik, točnije taj koji smo izradili unutar projekta, predstavili. Aktivno je s nama predavačima bio kolega Šimun Posavec, on je bio jedan od predavača, on je u stvari radio na hardverskom dijelu i na softverskom dijelu. I ja sam predstavljao dio cijelog tog menadžeringa, kako smo to smislili i to sve. Također još u projekt su bili uključeni Lucija Bašić i Filip Križanac, svako ima svoj segment, znači neko ima za hardware, Lucija radila oko biljaka, samog sustava, kako to funkcionira u svijetu i searching i tako dalje. Prezentirali smo to i takav i jedan plastenik, naravno zaboravio sam od predavača još bio profesor Vehidi Braković koji je predstavljao poljoprivrednu školu Slavonski Brod, Mati Anton Reljković.
koju ćemo mi takav plastenik pokloniti. Znači, taj naš plastenik ide na poklon, mi ćemo ga dati u realnu primjenu, na korištenje u srednjoj školi, kako bi njihovi učenici aktivno očuvali nekakve autohtone vrste ili modificirane vrste za Slavoniju, uzgajanje, na primjer, neki posebni žitarica, koje trebaju se prilagoditi klimatskim uvjetima za 20 godina, kad će oni biti u svom najvećem razvoju imati firmu, moći to raditi realno u učionici. Posadit će žito, stavi da temperatura mora biti 40 stupnjeva, oni će to postići. A, znači, mogu simulirati uvjete u pola zime u svojoj učionici. To je naša ideja bila i evo na tom smo putu, evo još je ostao taj dio gdje moramo predati školi na korištenje, usavršiti do kraja taj plastenik za baš korištenje za učenike, što je jednostavnije. I evo, to je nekakav projekt isto koji smo htjeli u Brotech zajednici implementirati. Dosta velik odjek imala ova godišnja ta konferencija Brotech, dosta posjetitelja, dosta sudionika. Imali smo priliku čuti zapravo i ljude koji su došli iz drugih krajeva Hrvatske, držali predavanja, rekli ste i sami. Na nekim konferencijama to se dosta plaća. Kod nas je bilo sve besplatno. Takve prilike zapravo treba iskoristiti i upoznati se sa novim idejama, s ljudima, upoznati nove ljude. Svakako. To je jedna prilika, ono, evo sam po sebi, evo gledam, sad sam došao u Zagreb i ta ekipa možda koja je pričala o Brodu da sad idem u Zagreb, to je bilo 100 ili 200 kuna ulaznica samo na jedno predavanje. Ovdje smo imali segment predavanja, segment sajma koji je stvarno, ono, po meni, ja bi volim istaknuti taj segment predavanja sajma i same 3D print izložbe. To su nekakve ideje, možda sad to izgleda Brodu jako sve malo nekome, naravno. Nama to izgleda jako veliko, jer tek to gradimo. To je stvarno jako hvale vrijedan, ajmo reći, inicijacija svih tih organizacija koje djeluju, zato što nije toliko, ajmo reći, globalno raširen još pojam taj Brod Tech, koji stvari može postati jednog dana brand, što je dobro ime, a ujedno uz to sve mi to sve nudimo besplatno. Znači, ništa nije naplaćeno, a svakako od samih izlagača posjetili su nas brojne srednje škole, popunili smo i Slavonskog Broda, znači skoro, ano, ajmo reći, većinu srednjih škola koji imaju to interesno područje prezentirati sebe tamo. Niz firmi koje su se predstavile sa svojim svjetskim projektima, znači to su firme koje su došle sa svjetske scene, znači ta ekipa hoda po svjetskim sajmovima, oni su došli u Slavonski Brod. Imali smo natjecanje za osnovnoškolce gdje smo popunili skroz kategoriju sa 50 natjecatelja, iako je bilo otvoreno za 200, ali vremenske prilike su nas ugurale unutarnje prostore, morali smo tako to ograničiti. Niz volontera iz drugih dijelova Hrvatske, jedna jako lijepa priča. Spominjali ste kroz emisiju FabLab. Što je to koji djeluje u Zagrebu? Otvorena je nedavno i podružnica u Slavonskom Brodu, odnosno nije podružnica, zapravo FabLab Slavonika u sklopu projekta tehničke škole. Što je FabLab? FabLab je u stvari, ajmo reći, organizacija koja radi na fabrikaciji i popularizaciji znanosti, STEM tehnologija i svih srodnih područja. Ja FabLab ne volim učiti definicije, tako da nikad nisam učio definiciju FabLaba, ali to je, ajmo reći, za mene što znači FabLab je stvarno jedna organizacija, obitelj ljudi koja radi na kreativnosti, razvoju mladih, nude se nove prilike, novi projekti. FabLab Zagreb s moje strane trenutno, evo, sami smo članovi toga i budući nekakvi partneri i slično, mogu reći, evo, da za sad kroz svo partnerstvo i sve što radimo kao Incroit i kao Connected, ali kao ja pojedinac i djevojka moja Lucija, koja je isto aktivno uključena u rad FabLaba, mogu reći da, evo, kao pojedinci, kao institucije smo, ajmo reći, i pohvaljeni njihove strane, a mi više njih volimo hvaliti. Znači, to je ekipa koja je hvale vrijedna, rade jako velike projekte po pitanju STEM-a, popularizacije STEM-a, popularizacije znanosti. Oni inače organiziraju Maker Faire Zagreb u Tehničkom muzeju Nikola Tesla, koji je godine okupio slagaču između 60 i 80 slagača. Američka ambasada je tu bila glavni pokrovitelj. Znači, neko iz druge države vidi da je stvarno to kvalitetno. To je američka franšiza, inače taj Maker Faire, ali stvarno organizacija toga, prezentacija tamo, instalacija i onoga što se predstavljalo, što je neko radio u garaži 2-3 godine, je bila fantastična. FabLab nije samo Maker Faire, FabLab radi to tijekom cijele godine. Na svim stranama je svijeta, putuje se, nova iskustva, nova znanja i sva ta znanja pokušamo dovući u Hrvatsku. Kada je osnivan zapravo FabLab ovdje u Slavonskom Brodu, došli su kolege iz Zagreba, došli su kolege iz Barcelone.
da to je jedna svjetska priča. Tako je. Fab Lab inače postoji u cijelom svijetu. Najveći Fab Lab, mislim, jako da nikog ne ugrozimo. Meni trenutno od najljepših Fab Labova po pričama ostalih i po slikama, nismo ih puno obišli, je Fab Lab Barcelona, koji stvarno na slikama izgleda da se vilica spusti dole i 10 minuta se gleda slika. Tako to meni izgleda. Koji su to pokusi, koje su to radionice, koja je to tehnologija, mi o to možemo sanjati. San je dobar, zato što ga želimo svi ispuniti, pa evo nadam se da će biti u Hrvatskoj tako nešto, iako i Fab Lab Zagreb sad došao na zavidnu razinu. Nadamo se da će i Fab Lab Slavonika postići to sve. Tek je osnovan, ekipa iz Barcelone je tu bila, ekipa iz Zagreba. Kreira se jedna nova priča, nova kvalitetna priča. Evo, nadamo se da će taj Fab Lab Slavonika biti dobrobit ne samo za Brodsko-posavsku županiju, nego za cjelokupnu istočnu stranu Hrvatske. Opet se radi tu s mladima, za njih se pokuša nekako, kod njih se pokuša probuditi interes za ovim područjem, da te ideje koje imaju, koje mogu nastati zapravo u mladim umovima da se razvijaju od neke ranije dobi. Svakako. Ja uvijek volim napomenuti, mene pitao kao, a gdje treba startat, koje je idealno vrijeme? Ja kažem da je ono... Sad. Sad, znači da imaš 7 do 77 godina, ako nisi startao, vrijeme ti je da startaš. Znači sad otvori internet, u današnje vrijeme se nudi prilika od niza, sad sam vidio nešto novo i sa voucherima nekakvim, gdje se može čak od Republike Hrvatske dobiti nekakvi certifikati na privatnim veleučilištima u Hrvatskoj, privatne nekakve stvari koje se jako skupo plaćaju. Hrvatska omogućila da mi to dobijemo besplatno, ne mi kao studenti, nego kao svi nezaposleni i zaposleni, ne znam, niz edukacija koje provodi i Fab Lab i Connected, Inkroid, Zebrica, ali ima da ne nabrajam koje su to sve organizacije. To se sve može iskoristiti. Bitno je samo i roditeljima na poticaj. To nije nekakva dječja igra, to nije čuvanje djece. Klinca treba zainteresirati, potaknuti ih na to i jednostavno pokrenuti, ajmo reći, možda ne vijuge, na neku malo veću frekvenciju, da nešto razmišljaju kako je napravljeno, a ne kad ću ja to koristiti. Evo, to je po meni najbitnija stvar. Zapravo, ono što treba kod ljudi osvijestiti, ovo nije lako područje zapravo. Kad govorimo o informacijskim znanostima, o komunikacijskim tehnologijama, to je poprilično zahtjevno područje. Poprilično zahtjevno, ja volim uvijek napomenuti da je poprilično skupo. Sam znam kad smo išli na nekakva natjecanja, kad nije bilo financija, kad smo se natjecali sa laptopima koji nemaju tipke i tako dalje, postvarili stvarno super rezultate. Vidjeli smo da se može i sa malo. Znači, ekipa često zna reći, ovo je, znaš, informatika je skupa, ne znam, neke stvari nisu još skupe. Može se jako puno toga naručiti sa globalne mreže, znači sa globalnih stranica i tako dalje, od jeftine tehnologije, krenuti s tim. Ili jednostavno, pronaći vijest na internetu, bilo na SBTV-u, bilo na Brod portalu, Radio Slavoni i tako dalje, bilo gdje pronaći vijest da se nešto provodi, i onda jednostavno prijaviti se i besplatno sudjelovati. Znači, to je trenutno što građanstvo treba napraviti. Čak ne mora ništa ni nabavljati. Treba samo prijaviti aktivno na radionicu i zainteresirati nekog. I naš je dalje proces. Mi dalje rješavamo što se tiče toga kako ćemo odraditi nabavu. To je naš problem. Nije to problem djeteta. To treba biti problem neke institucije, problem udruga i problem Fab Laba i svih ostalih. To je naš problem, zato mi tu postojimo da riješimo, da napravimo taj korak između nekog sustava koji još nije započeo i sustava koji klinci žele. To je taj najbitniji dio. Kroz emisiju čuli smo i pojam Maker Faire, također jedan međunarodni projekt, jedan međunarodni sajam koji se održava u nizu gradova. Sudjelovali ste na nekoliko njih, bili ste nedavno u Hanoveru, u Rimu. Veliki zapravo sajmovi gdje se vodeće firme, vodeće institucije na ovom području predstavljaju sa svojim projektima i gdje zapravo budućnost koju ćemo tek gledati. Tako je, svakako. To je, ajmo reći, jedno kodno ime za budućnost, Maker Faire. Super ideja. Pogrenuto, ja mislim čak i da američka je to franšiza, američko je ime. Nije ništa iskrivljeno. Mi često volimo reći Amerika, to je nešto sad iskrivljeno, to je neka budućnost, mi to ne možemo, mi smo Europa i tako dalje. Može se. Maker Faire Zagreb je bio prvog i drugog je bio u Zagrebu tehničkom muzeju. Bilo je super. Znači, super je bilo. Prije toga smo bili u Hanoveru, gdje je bilo isto super, na ne znam koliko tisuća kvadrata. Ljudi dolaze, prezentiraju inovacije, robote, edukativne setove za klince, 3D printere, CNC-ove. Sad smo u Rimu vidjeli kako printaju hranu. Bio kad sam vidio kako printaju hranu, ja sam rekao, došao sam u budućnost. To je to. I u 3 dana, rimski je najveći, ja volim reći rimski, ne italijanski, rimski je najveći. 100%, mislim da je neka statistika, negdje oko 100 tisuća ulaznica je prodano.
u 3 dana mi ga nismo uspjeli cijelog preći. Zašto? Ne zato što smo ljeni pa nismo uspjeli prehodati ili ogromno, nego zato što je bilo gužve. Znači, ljudi čekaju redovima da se uđe. To treba postići u Hrvatskoj. Jednostavno, evo sad idući vikend u Češkoj, Maker Faire Brno, idemo po Europi, nadamo se da ćemo evo, preko tog Fab Laba točnije uspjeti na Fab Labu steći što više znanja, implementirati unutar te organizacije sva moguća znanja, dovući to i u Slavonski Brod, Osijek, Viroviticu, Vinkovce, Županju, Đakovo, dovući male sredine, ne mora to biti Maker Faire kao Rim. To može biti sa 20 izlagača, ali jednostavno pokrenuti zajednicu. A mislim da to možemo skupljanjem iskustva uz pomoć Fab Laba Zagreb, koji mislim da će to stvarno realno uspjeti sa svojim članovima, sa nama kao članovima i sa svojim već sadašnjim članovima, mislim da će uspjeti pokrenuti tu priču u hrvatski networking i u hrvatsku mrežu koju trebamo stvoriti. Tek kad dođete na takve sajmove, da pa vidite koje su sve nekako ideje, koje su sve mogućnosti koje možda nisu ni pali na pamet da možda postoje uopće nekome, ali kad vidite što ljudi sve, na čemu sve rade, što su sve smislili, to otvara zapravo i kod vas nove mogućnosti. Tako je, svakako. Ja kažem, kad je bila prvi puta SBTV ekipa u našem uredu od Inkroita, prvi put smo snimali, ja mislim, vizire, tamo smo tad radili vizire, bila je korona i ja sam tad nakon intervjua pričao o 3D printeru koji printa kuću. Iako je to već prije pogrenuto, ali tad se krenulo nešto krčkati, ono, bila je korona, ajmo sad ljudima poslati ideje, svi sjede kod kuće i tako dalje. I krenuo se pričati o 3D printeru koji printa kuću. Ja sam mislio da to neću nikad vidjeti u životu. Prošli vikend, u Rimu, mi smo došli na sajam, printer printa kuću. Ja kad sam to vidio, ja sam stvarno ostao paf. Robot koji služi, od niza formula koje ljudi sami grade, projekata, do printanja hrane, čokolade koje je klincima zanimljiva, izrađivanje nekakvih niza projekata. Isto preko Fab Laba tamo smo predstavljali i preko IPOJ-a, inače Instituta za poduzetničko obrazovanje i inovativnost u Zagrebu, koji su biti dvije, ajmo reći, sestrinske organizacije u Zagrebu. Ispred IPOJ-a smo predstavljali Bioplanet, nekakvu ideju bioplastike gdje proizvodimo plastiku od, ajmo reći, krumpira, što je ekipi bilo fascinantno, do nekakve same plastike, iz krumpira se dobio plastika, do samog Fab Laba koji je prezentirao Stemericu, jako velik projekt koji je, evo, harač, što ja kažem, po Hrvatskoj i postići nešto sa znanstvene struke i nešto sa STEM područja. Tako da, evo, uz te štandove što smo imali tamo, smo jako puno uspjeli obići, jako puno networkinga, puno vizit karti, puno kataloga i puno novih poznanstva. I tek vidimo onda gdje smo i što trebamo napraviti ovdje. A još jedan od projekata koji provodite, Umom do novih STEM vještina. O čemu je to riječ? Tako je, Umom do novih STEM vještina pokušavamo u stvari, ajmo reći, unutar nekog institucionalnog razvoja, udruzi ponuditi članovima da radi nekakve inovacije. I ajmo reći, djelovanje uz pomoć Brodtech zajednice, prezentiranje nekakvih, ajmo reći, događaja u Brodu. Radimo na razvoju biti gospodarstva u Slavonskom Brodu i u cijeloj županiji i slično. Kao udruga, temeljem pružanja izrade inovacija, pružanjem informacija za inovacije, radom na nekakvim raznim strojima i tehnologijama koje su trenutno popularne, a ne postoje u Brodu. Poput, mi smo po prvima kao institucija, ne kao pojedinci, radili na 3D printerima koji smo isto uspjeli uz pomoć projekta znanjem i opremom do razvoja gospodarstva Brodsko-posavske županije, gdje nam je Brodsko-posavska županija dala vjetar u leđa. Kasnije smo uz pomoć STEM vještine preko grada Slavonskog Broda uspjeli realizirati nekakav projekt isto i po osnovnim školama smo tada išli. Tako da svakako niz projekata osim Umom do novih STEM vještina koje provodi udruga Inkroid, koje ne stignemo ni plasirati za informacije na globalnoj toj mreži, je od opće dobrobiti, što je stvarno dobro kroz Brodtech zajednicu, kroz niz događaja koje pripremamo. I evo za sad ja volim reći najvećeg projekta kojeg ću po prvi puta voditi i vodim tu ekipu preko Europskih snaga solidarnosti. Projekt nam je započeo 1.9. Završamo 1.9. na godinu, 12 mjeseci pred nama. Aktivno smo krenuli raditi, još nije pušteno ništa u javnost. Jako puno oko toga bit će pušteno ovaj mjesec. Planiramo niz radionica za obnovljive izvore energije, radionica za ekološku robotiku, poput razdvajanja otpada sa robotima i to sa klinicima. Još to sve u začetku, gledamo koje setove uzeti, šta raditi sa klinicima. Sami prolazimo kroz neke edukacije, na nekakve seminare, skupove, idemo po pitanju toga. I naravno,
postavljanje nekakvog proizvoda na javnu površinu u gradu Slavonskom Brodu, što ćemo darovati zajednici kao projekt solidarnosti i darovati nekakvu inovaciju koja bi trebala potaknuti mlade na razmišljanje i korištenje obnovljivih izvora energije i nove tehnologije. Nadamo se na godinu do 1.5. Znamo da je sada u fokusu EU zelena digitalna tranzicija. Na tome zapravo se najviše podiže se radi na tom području, da dođe do nekih novih spoznaja, do novih mogućnosti, do primjene zapravo u svakodnevnom životu. Tako je, tako je. I kroz ovaj projekt mi pokušavamo kroz tu zelenu tranziciju, kroz nekakav, ajmo reći, međugranični prostor, mi se ipak nalazimo na granici i to je jedna bitna stvar i kroz tu tranziciju i kroz digitalnu tranziciju koja još uvijek se događa u Hrvatskoj, nije sve digitalno i nije nam sve dostupno digitalno. Kroz te nekakve smjernice pokušavamo sad taj projekt izvesti na put, kažem, još nije predstavljen javnosti, bit će u skoriji javnosti predstavljen, nadamo se i vašim gledateljima. To je nekakav mali projekt solidarnosti gdje mi uz pomoć tog mini europskog projekta pokušavamo nešto implementirati, predstaviti zajednici. Takav jedan hvale vrijedan projekt je već pokrenut u Slavonskom Brodu, a to je broadcast kojeg je pokrenula ekipa koja predvodi Klara Tuličić i njima je također, kao i evo nama, mogu se definitivno tu pohvaliti, sa mentorske strane, mentorske ruke Krešimir Herceg, koji ima veliku bazu znanja, veliku bazu što nam može stvarno pomoći prilikom organizacije ovog projekta i može nam reći realne probleme i realno nas mentorirati. Ideja je da smo mi peteročlana, kod broadcasta je neformalna skupina, mi smo formalna skupina mladih preko Incredit udruge koja imamo mentora Krešimira i mi aktivno radimo na tom projektu digitalne tranzicije, zelene tranzicije i slično, gdje ćemo kroz nekakve radionice, kroz solidarnost prema zajednici ponudi, zajednici radionice, educirati mlade, a u krajnosti napraviti nekakav događaj u Brodu postavljanja te inovacije na naš, nadamo se, kej i predstaviti nekakav događaj i malo za mlade zainteresirati, osim za nove tehnologije i za ekologiju i obnovljive izvore energije. Zanimljivo, kroz cijeli emisiju i kroz ovaj cijeli razgovor vraćate se stalno, bez obzira gdje otišli, u Zagreb ili negdje iza Hrvatske, stalno se vraćate u Brod i želite nešto pokrenuti na ovom području, da se ovdje događa, da mogućnosti, potencijale koje imamo ovdje da ih iskoristimo. Tako je, često vodim raspravu sa roditeljima i sa djevojkom Lucijom koja je tu isto stvarno po pitanju udruge svega kako se puno aktivirala i u FabLabu i u Incroitu. I tu je roditeljska podrška i sve. Uvijek kad me pitaju, pa znaš šta ćemo mi tad ili šta ćeš ti ili ne znam nija ovo, a ja kažem, ali vraćamo se u Brod. Pa kaže, zašto u Brodu? Brodu nema prilika. U Brodu ima prilika. Samo mi ne znamo pokrenuti, mislim znamo, ali bitno je to od malih koraka krenuti. Evo, mogu reći da je sad Brod stvarno zauzeo veliku poziciju na teh sceni. Mislim da industrija može se ponovno pokrenuti, iako je grad Slavonski Brod bio veliki gigant po pričama. Nisam tad bio živio, nažalost, nisam znao šta se tad događalo, ali bio gigant po industrijskoj proizvodnji. Mislim da može biti gigant sa istom tom industrijskom proizvodnjom samo 4.0. Znači, mi možemo biti nova industrijska proizvodnja. Kako, u kojem smjeru? Mislim da imamo potencijala u gradu, mladi koji su zainteresirani i sveučilište nam je sada tu došlo. Pokrenulo se. Znači, bitno je da se pokrenulo, startalo. Srednje škole ima jako puno europskih projekata, mi kao udruga nastojat ćemo ih još više povezati, osnovati čak možda i nekakav neformalni skup vijeće srednjih škola, da se tu aktivno uključe svi ravnatelji, da aktivno radimo na povezivanju tih škola. Zašto? Zato što dobrobit obrazovanja nije samo u jednoj školi. To nije dobrobit da učenici znaju, bitno je odraditi upoznanstva. Iako je Brod mal, to je veliko područje gdje se učenici iz pojedinih škola ni ne znaju. I neki znaju dosta često reći, ovo je gimnazija, ovo je srednja stručna sprema, to ne vrijedi. Ne, ne, ne. U društvu su svi jednako vrijedni. To je ono bitan po meni pojam. Jer ti ne možeš znati ono što zna jedan stolar. Ne možeš znati. Ti ćeš uvijek trebati stolar. Stolar će trebati tebe. Bio ti liječnik, bio ti ne znam nije. Znači, sve su jednako vrijedne i hvale vrijedni poslovi. I mislim da organizacija Brod može skočiti na još jednu stepenicu, ali postići ih još 100. Sad je pitanje samo rada, rada i rada. Trebamo se bolje umrežiti ovdje u gradu. To svakako. Znači, između svih institucija, po pitanju obrazovnih, evo sad sam vidio stvarno, danas sam bio u svojoj srednjoj školi, gimnaziji, sa ravnateljicom i pohvalio sam evo suradnju između srednje škole Matija Antor Reljković i gimnazije, gdje su aktivne učenici iz srednje škole Matija Antor Reljković došli nekakve sadnice postavljati u prostor gimnazije. Ja kažem, uvijek je tu nekakvih ideja. Gimnazija možda ima nekakvu prednost da ima nekakvu zelenu površinu koju mogu učenici na praksi iz poljoprivredne predstaviti tamo, urediti da bi bilo ljepše u gimnaziji. Učenici gimnazije mogu odraditi nekakve dijelove, ajmo reći, gimnazijskog obrazovanja pomoću
učenicima u srednjoj školi Matija Antureković. Niz je primjena kroz sve srednje škole kako se mogu povezati. Samo je bitno pokrenuti. A mislim da se to može kroz niz zadruga koje postoje u srednjim školama, niz udruga i aktivnosti. Ali sve škole su prebogate aktivnostima. Mladi samo trebaju žuditi za radom. Ništa drugo. Nekako se mlade treba svijesti zapravo da su, da te mogućnosti postoje, ali moraju i oni sami pokrenuti inicijativu u sebi i u svojoj sredini. Svakako to. Bez pokretanja inicijative u sebi, u sredini, to ne mogu početi. Kad se startalo Brodo, sjećam se kad sam imao jako malo godina, kad smo tek pokrenuli cijelu tu priču, bilo je jako teško. U Slavonskom Brodu nas niko nije razumio po pitanju toga da mi pričamo o nekim robotima. Pa jesi ti pao s Marsa, čovječe, to robotika, šta je to? Tad u Brodu to uopće nije postojalo. Kad je Connected krenuo, danas mladi imaju razvijenu infrastrukturu, imaju mrežu u Slavonskom Brodu, ni za udruga, ni za organizacija, ni za radionice, edukacije i svega slično. Znači, to više nije problem da nemaju. Sad to sve imaju. E sad je problem što trebaju to prepoznati. Prije nije bio problem prepoznat, danas je sad postao problem, ali mislim da će biti brzo riješeno, da će se mladi aktivno uključiti, da će stvarno moći pratiti te sve stvari. Bez obzira što taj obrazovni sustav ima svoje manjkavosti i probleme s kojima smo, koji smo prošli kod njega, znamo ga i kad gledamo ga iza sebe isto vidimo neke stvari, ali ne možemo reći da nije napravljen neki napredak unutar samih institucija, organizacija na europskim projektima. Provode se europski projekti, pišu se projekti. Projekti mobilnosti su sad norma u gotovo svim srednjim školama. Ide se, putuje se, upoznaje se sa praksama iz drugih država i oni koji su možda ispred nas, oni koji su možda iza nas. Te razmjene iskustava su jako, jako bitne. Tako je i mislim da obrazovni sustav, bar ja kad sam krenuo, sad gledam da idem upisivati ponovno srednju školu, bio bi problem. Znači, ne znam za koju bi se odlučio. Puno škola je sad pokrenulo. Ja na primjer, evo, nikad nisam bio u srednjoj školi Matija Antureković dok nismo otišli odraditi sastanak za Brodtech. Kad je mene profesor Vehid Ibragović i ravnateljica proveli kroz njihov vrt koji imaju, ja to nisam znao, ja sam znao to po slikama i pričama ljudi. Ja kad sam prošao kroz vrt, ja sam ostao paf. Znači, to je ekipa koja stvarno radi i radi. Sad niz europskih projekata, niz novih ideja. Ti ljudi su toliko kreativni. To više nisu škole kao nekada gdje je knjiga, gimnazijalci je novim knjiga, srednja škola Matija Antureković, evo, lopata, ili kako je to već prije išlo. To ja tako vidim iz prošlosti, ja mogu o tome tako pričati. Nek me drugi isprave. Ali to više nije tako. To su ljudi, kvalitetna radna snaga koja stvarno nešto radi. Oni rade na realnim projektima. I mislim da ti europski projekti čine, ajmo reći nekakvu tu tezu, ispravka obrazovnog sustava. Da nema njih, ne bi bilo prilika ni za mobilnosti, ni za nove tehnologije, ni za ništa slično. Možemo mi imati tu jako diskutabilno onaj dio kad kažu joj zašto smo ušli u Europsku uniju. Puno njih misli da je to krivo, a mislim da je to jako dobar napredak. Jer puno ovih stvari obrazovnog sustava, koliko ja sad vidim, a gdje su još ostali sustavi, se dogodio napredak, jako veliki, i kroz računalne tehnologije, kroz nove opreme mobilnosti, nove radove, realne projekte i tako dalje. Da, škole su same uzele kako stvari u svoje ruke kada je obrazovanje svojih učenika u pitanju. Tako je, i svakako možemo pohvaliti osnovne, svakako, ali i srednje škole u Slavonskom Brodu koje nisu ostale na razini promatrača, na razini partnera. Te škole danas iniciraju i prijavljuju projekte. Evo, svijetli primjer je tehnička škola i ravnateljica Vikica Lukić, koja, ja kažem da je menadžerica svih vremena tehničke škole. Tehnička škola je stvarno sad stvarila, ja kažem, Hrvatska ide ovako na grafu. Uvijek kad gledam grafove Hrvatske, grafovi Hrvatske su onako da se spuštamo. Ali mislim da će krenuti gore uskoro. A tehnička škola, kad uzmete grafu, oni opet idu gore. Znači, oni imaju svoj projekt RCK, Slavonika i tak dalje i tak dalje. To su stvarno jako veliki projekti, hvale vrijedni, ali jako, jako velike dobrobiti za sve partnere i sve sudionike u tim projektima. Kad smo prije emisije razgovarali malo o tome što ćemo diskutirati, rekli ste da u Rimu se ne smije ništa dotaknuti. Kod nas na našem Maker Fairu se smije dotaknuti, odnosno potiče se mlade da sudjeluju aktivno, da se zainteresiraju. To zapravo pokazuje dvije faze različite u kojima je možda hrvatska scena i kojima je rimska, odnosno europska scena, gdje oni sada komercijaliziraju ta sva znanja i iskustva koje su godinama stjecali i koje su gradili, a mi smo još u fazi gdje zapravo gradimo, potičemo mlade na aktivnosti i privlačimo ih. Tako je, tako je. Mislim, taj Maker Fair u Rimu je definitivno, to je najveći događaj u Europi po pitanju makerstva, novih tehnologija, znanosti i svega, sa tim kodnim imenom Maker Fair Rim.
u Rimu na svim štandovima, ja sam imao susret, njih ću navesti za primjer, osnovnoškolci koji smo prezentirali nešto, nekakav projekt koji sam vidio, evo, to je open source projekt, uvijek klinici rade nekakve pametne kuće, kao što smo mi radili plastenik, ali su radili sami, to je vrijedno, hvale, sam isprogramirati, sam sastaviti, isplanirati, to se nije preuzeo podatke, uključio i to da mu je bila igrica, to je bila edukacija dok je on to sastavljao. I mi sad oni nam prezentiraju to sve, ja kažem hvala vam i tak dalje, možete doći na Maker Fair u Hrvatsku i to. I on meni daje letak i on meni želi prodati svoju priču. Ja sam ostao paf. Zašto? Zato što ja nisam pokušao dirati tu kuću, nisam nikakvu interakciju postigao sa štandom. Neki štandovi uopće nisu imali interakciju. To je velika, velika komercijala. Iako je jako velik projekt, jako hvale vrijedan i sve, to je postala komercijalnost. Plaćaju se ulaznice, jako puno ulaznica je prodano. Ja mislim preko 100.000, nema ništa interaktivno za klinice. Po pitanju toga da klinici sad uzmu i nešto rade. Kod nas, na štandu druge Incredit na Maker Fairu, ste mogli koristiti robotsku ruku, upravljati preko tableta, igrati se s plastenikom, sa 3D penom, gledati kako 3D printer printa, gledati kako respirator radi i sl. Kod njih možete samo gledati. Nema diranja. Znači, apsolutno, mi smo imali dva interaktivna štanda gdje su klinici nešto mogli raditi. Kod nas je bio red. Toliko ljudi dolazi na sajam u 3 dana na štandu. Mi smo padali s nogu koliko je bilo klinaca koji su bili zainteresirani. Zašto? Zato što smo imali stvari koje su njima interaktivne. Oni su mogli pokus raditi kod nas na štandu. A to se može, na primjer, u Maker Fair Zagreb. Svi štandovi koji su bili, nijedan nije bio ogledni. Da je ekipa došla, predstavila i to. Mi smo napravili interaktivnost. E sad, gdje smo mi, u kojoj smo mi poziciji? Smo mi možda preskočili poziciju komercijalnosti, pa smo pokrenuli, ajmo reći, opće obrazovanje na tim sajmovima, ne znam. Jer niko nije nikad stavio, ajmo reći, 2 stelice pa rekao, ovo je prvo, ovo je drugo. Mi smo zauzeli ovaj pogled. Možda je to čak i ispravniji pogled, ne sa komercijalne strane. Ali evo, vidit ćemo gdje će nas vrijeme dovest kroz takve nekakve licence, takva nekakva poznanja, takve nekakve događaje. Ali Maker Fair Zagreb je zauzeo stvarno poziciju interaktivnog sajma. Sve se moglo probat i sve se moglo koristiti. Klinci su se zainteresirali. Ja vjerujem da je prošlo sigurno negdje 2 do 10 tisuća ljudi, ulaz je bio besplatan na Maker Fair Zagreb, 0 kuna se plaćao. Moglo se usputi obići tehnički muzej koji je taj dan bio besplatan, što ekipa i sva blaba uspjela osigurati. Siguran sam da je više od 50% klinaca poslije sajma se zainteresiralo, kupilo nekakav alat, set, nešto ili uključilo se negdje na radionici. Ja sam 100% siguran. Jer su svi pitali gdje je ovo kupljeno, gdje to mogu kupiti, ja bi ovo sastavljao, ja bi ovo probao. Znači, stvarno, takvi događaj mislim da mogu donijeti dobrobit u zajednici. Jer ne možemo krenuti od niskih slojeva mladih ljudi koji će doći jednog dana na poziciju nekakvog rada bez da ih potaknemo na to, da razmišljaju tako. Jer ne mogu oni kroz nekakav obrazovni sustav proći kao zmija, mala koja će proći, naučiti nešto i to je to. Mi moramo baciti bubicu uho da oni nešto rade van tog dijela formalnog obrazovanja, što ja volim reći. Da, ko zna, ne, da se koriste sada prilike koje se nude, možda za 5 godina neće biti ništa besplatno. Tako je, svakako. Nažalost, još i dalje u Hrvatskoj kada govorimo o obrazovanju, govorimo o ocjenama. Jako su bitne ocjene, a stalno ponavljam, nisu bitne ocjene, bitno je znanje. Mislim, i ove godine smo imali primjera gdje na najvišim razinama se lobira za ocjenu učenika i veliki skandal zapravo u proljetos. Mislim, sam si bio tada još u srednjoj školi i znaš koliko je zapravo kod nekih i dalje naglasak na tim ocjenama. Bitno je proći s 5.0, a ne što stoji iza tih petica. Ja nikad nisam prošao s 5.0 u srednjoj školi, doduše osnovno jesam. Osnovna je bila stvarno lagana i interesantna. Ja smo učili, ja koliko god volim tehnologiju, toliko volim i biologiju, toliko volim i kemiju, ali je došlo vrijeme kad više to ne interesira, sad me nešto stručno zanima. U osnovnoj školi me sve interesiralo. To je zapravo taj napredak kroz obrazovanje. Da, a srednja škola, evo, ja nikad stvarno nisam pratio tu ideju 5.0, da bude sve 5.0, pratio sam ideju petice, koja je uvijek ostala, 4.8, 4.7, tu se uvijek kretala ta ocjena. Nažalost, ocjena više nije mjerilo znanja, ni papir više nije mjerilo znanja. Sad je to dosta diskutabilno, onaj dio formalnog obrazovanja i neformalnog. Što sad izabrat? Puno ima i visokih privatnih učilišta, puno ima i državnih učilišta. Šta je trenutno bolje? Ko ima bolju poziciju rada? Hoće li ovo biti bolje? Hoće li ovo? Jednostavno, nemoguće odgovoriti na to pitanje. Ljudi koji vode svjetske firme ne znaju odgovoriti na to pitanje. Ali svakako kažemo, nekako
taj dio i sistem tog ocjenjivanja i nekakvih, ajmo reći, ne znam koliko škola ima razumijevanja, gimnazija imala što se tiče svih aktivnosti koje sam radio jako puno razumijevanja. Ja sam imao jako puno izostanaka koji su bili stvarno opravdani, puno mobilnosti, puno projekata i svega. Mislim da treba je nekako gledati na tu opću kulturu što se uvijek cilja u tim gimnazijama i slično. Možda nam je čak i obrazovni sustav predug. Trenutno vrijeme jako brzo prolazi, vrijeme je novac, što ja volim reći. Nije baš zanimljivo učiti opću kulturu 12 godina i onda doći na fakultet. Ja sam sad došao, vidjet ćemo šta će biti, ne želim ništa pesimistično govoriti. Ali nadam se da neću prve 3 godine učiti opću kulturu po pitanju strojarstva i svega. Jer te neke stvari, ako te već interesiraju, dođeš s nekim znanjem, iza se to može odraditi u puno kraćem vremenu. Jer vrijeme tržište danas samo traži. I ko ne uđe na to tržište na vrijeme, kad dođe možda može i zakasniti. Ja ne znam, nisam još došao negdje gdje sam zakasnio. Nije kasno, ali mislim da ne treba gubiti vrijeme na neke nebitne stvari i treba se puno više angažirati po pitanju svih ostalih prioriteta koji se nude. Ovo što je formalno odradit, isključi to, idemo sad raditi nešto novo, inovativno, što ti može stvarno koristiti za tvoj rad. Nešto što će se možda u kraćem vremenu, kroz godinu, dvije, ne pet, usvojiti. I dok ko kaže da opet za 5 godina prođe ponovo neki sustav obrazovanja, su neko neformalno obrazovanje, kroz privatne institucije, kroz edukacije, kroz nešto, jer ovo je područje koje se toliko brzo razvija da koje god da znanje stekneš, ti kad završiš s nekim, to je možda već zakašnjalo. Stalno, znači sama edukacija je obavezna, znači u ovakvim stvarima je sama edukacija obavezna. Znači bilo što novo i ja vidim i bilo s čim novim se sretnem, s novim projektima, novim inovacijama, mi se stalno educiramo. Znači kako god, koja god radionica. Meni dan danas neko kad kaže imaš besplatnu radionicu, ne znam da mi kaže, sad ja volim reći Pleternicu, Pleternica je jako lijep grad, jako puno europskih projekata i svega. Kažem, neko sad kaže imaš u Pleternici radionicu, ja ću sjesti, sad imam tu vozačku, službeno mogu sjesti, otiću auto na radionicu besplatno, a neko će reći, oj, pa to je u Pleternici, pa to ne valja. Zajma, nije valja, nuditi se, educiraj se. I nije bi da neko sjedi 5 godina, onda narednih 40 radi. U 40 se svašta promijeni. I velike korporacije i firme dan danas još uvijek zaposle radnike, pa nakon 3 godine ponovno idu na seminare edukacije, pa ponovno. I obrazovni sustav ima stručne skupove, seminare gdje nastavnici to trebaju pohađati, educirati se. Nije isto gradivo bilo kad je bio otkriven strujni krug i danas kad radimo magnetno levitiranje. To nije isti strujni krug. Profesori su od tada educirali. Isto to, taj trend se mora pratiti danas da bi mogao obrazovni sustav uopće opstati. Hrvatska je mala i može se nekako dopustiti zbog svog geografskog položaja i raširenosti da imamo manje centre. Zapravo ne mora biti sve koncentrirano u velikim gradovima, Zagrebu. Pokazali su evo Kutina, Lipik sa svojim pristupom videoigricama, odnosno umjetnoj inteligenciji, da se neke priče mogu raditi i u manjim sredinama. Tako je, taj dio, mislim to je Novska, jel tako, ili gaming? Da. Novska svakako, to je hvale vrijedna inicijativa. Koliko god mi misli evo, da male sredine ne mogu nešto postići. Male sredine trenutno idu iznad ovih velikih. Problem velikih sredina je osim općih problema stanovanja, od transporta do ne znam ni ja, cijene stanovanja, cijene boravka, kvalitete opće života. Ja kažem, kvaliteta života u Zagrebu se ne može usporediti s kvalitetom života u Slavonskom Brodu. Zašto? Tu ti je priroda, ti si ovdje za 15 minuta negdje, nema toliko stresa. U Zagrebu je jako puno smoga, jako puno osobnih automobila, gužva, skupo i tako dalje, za hrvatske standarde. I ti u biti cijeli život radiš da bi zaradio nešto i onda na kraju života živiš u tome i to ostaviš na ovom planetu. Pa onda ti je bolje razviti nekakav networking društva. Čovjek je društveno biće i bitno je to iskoristiti. Znači, bitno je iskoristiti taj društveni segment, naučiti nešto novo, zabavljati se. Jer u biti rad je zabavan. Neko je završio za nešto i radi nešto jer mu je to zabavno. Ne zato što to mrzi. I mi to svi razumijemo i kužimo. Tako da evo, male sredine će, ja mislim, moći isplivati iz niza projekata, iz niza aktivnosti koje prevode sve udruge. Svijetli primjeri su mali gradovi koji trenutno imaju možda čak po meni veću perspektivu i veću priliku. E sad je na mladima da se odluče otići negdje van pa se educirati pa se vratiti to primijeniti. Što nadam se da ću ja uspjeti možda, nadam se, što mi je moj životni plan. Ili
ili jednostavno odmah pokrenuti, ne educirati se vani, nego postepeno se educirati razvijajući zajednicu. E sad su to koraci koje svako treba sam sebi odrediti. A Slavonski Brod svakako ima dobre predispozicije biti na toj karti. Mislim da Slavonski Brod je bio tranzitni koridor koji je jako bitan, znači imamo, blizu smo granice, imali smo tu industriju jaku, imamo, što se tiče transporta, smo po svojim pitanjima riješeni, po pitanju brodskog prometa, po pitanju željezničkog prometa, sve imamo na raspolaganju. Samo je bitno startat. Ne moraju to biti giganti kao Đuro Đaković onih godina, može biti 10 malih firmi, ali da stvarno nešto kvalitetno rade i da djeluju u zajednici. Ne krenut nešto raditi, zatvoriti svoja vrata za javnost i niko ne zna što radi. Što nije bit? Bit je društveno odgovorno poslovanje koje treba biti temelj nekakvih svih organizacija koje će napraviti i osnovati u Slavonskom Brodu svoje sjedište ili se pokrenuti da napravi društveno odgovorno poslovanje za zajednicu gdje su tu. To znači Slavonski Brod. Mislim da tak Slavonski Brod svakako može uspjeti. A i prije 101 godinu kada se osnivala tvornica na ovom području, iskorišten je geografski položaj i potencijali, odnosno mogućnosti koje to razdoblje poslije ratno pružalo. Naravno. Evo sad mi smo imali slučaj u Brodtech, na Brodtech konferenciji, ekipe koje su došle, koje rade na svjetskim sajmama, svjetskim firmama koje su bile prezentirale tad na Brodtechu, mi jasno ih pobeo u razgledavanje tvrđave. Prošli smo kroz tvrđavu, prošli smo kroz galeriju Ružić, pa su mi malo ispričao priču čak i o podzemnim onim hodnicima. Mislim da je bila tema čak na Klopci nekad, o podzemnim hodnicima u gradu i tako dalje. I koja je to priča koja je možda neiskorištena. Mi imamo i turistički potencijal, mi imamo autohtone, nama je priroda jako blizu. Mi smatramo da smo mi, ne znam, da je sad općina Garčin i nekakav tamo ranč ili ne znam ni ja u nekakvom drugom selu dalje, nekakav mali restorančić, OPG nekakav, da je to daleko. To je blizu. Na globalnom tržištu, nekim većim gradovima, to je daleko i ljudi žude za tim i plaćaju jako skupo. Mi sve ovdje imamo na raspolaganju. Možemo pokrenuti turizam, možemo pokrenuti IT priču. Imamo sve predispozicije. Čak imamo insolaciju za solarne panele po kućama, koje nadam se evo da će sad s ovim natječajem u 11. mjesecu, da će grad obasjeti, što grad je radio natječaj sad za solare. Svijetli primjer. To nijedan grad nema. To je svijetli primjer. A samo treba, kako da kažem, što više toga, to bolje. Inače, bez što više toga nema ničega. Evo, slažem se i dobro, nekako misao za završiti emisiju. Hvala vam puno na gostovanju, puno sreće u daljem radu. Hvala vama na pozivu i lijep pozdrav svim gledateljima. Evo, hvala i našim gledateljima koji su bili s nama i ovoga tjedna. Vidimo se ponovo idući utorak. Do tada, doviđenja.